Lepo pozdravi, dobrodošli u još jedan džir. Nalazimo se u prekrasnom gradiću Bakru, a vaš i naš današnji gost je gradonačelnik grada Bakra, gospodin Tomislav Klarić. Tomislave, pozdrav. Pozdrav i tebi. Dobrodošao. Više nego dobro. Još bolje vas našao. Eto, uživajte svi skupa u ovoj priči sa još jednim džirom po gradu Bakru. Otkud ste vi inače? Z Bakra, ne? Ne, ja sam iz Lobina. Aha. A tata mi je rodom iz Triblja, mama rođena Zlobinjarka i gore sam sagradio kuću i osnovao svoj dom i gore živim sa obitelji. I koliko dugo ste u braku? U braku sad će biti 29 godina. Djece imate? Da, dvije predivne cure, Lorena i Carmen, one su mi najveće bogatstvo. Vi ste i saborski zastupnik. Tako je, da. To je drugi put da ste saborski zastupnik. To je drugi puta, da. Bio sam u sedmom i sad u devetom sazivu Hrvatskog sabora. Je li to teško biti i saborski zastupnik i gradonačelnik? I zapravo ono što je pitanje, može li čovjek obavljati oba dvije funkcije kvalitetno? Ključ i zbog čega sam se na kraju krajeva i prihvatio toga da budem i u saboru i u Bakru je to što počesto imam osjećaj i zna se događati i pravilo je u Hrvatskoj da se i gradovi i gradonačelnici ne shvaćaju ozbiljno u tom dijelu državne politike. Dakle, to je ono što ja čitavo vrijeme govorim. Preduvjet bilo kakvog i najvećeg razvoja koji će uslijediti u Republici Hrvatskoj je decentralizacija. A recite mi, vam fali ponekad malo da ste više s obitelji ili je to sad već prešlo u naviku taj posao? Praktički da je posao život. Pa posao je postao živo, da, definitivno fali to, taj dio s obitelji. S tim da kad se ono ljudi govore da se više bave s unucima nego što su sa svojom djecom, to je definitivno istina. Toliko brzo djeca odrastu jer upravo one njihove najljepše godine od rođenja, školovanja, sve prozuje jednostavno kroz tvoj život, jer u to vrijeme najviše čovjek i praktički stvara i odjednom odrastu. Tako da sad, evo, ja se toplo nadam da ću i ja s vremenom biti jedan djet koji će sa unucima moći pružiti puno više nego što sam svoje djeci, iako sam im praktički posvetio čitav svoj život. Gradonačelniče, koliko ima naselja na području grada Bakra? Naselja 12, mjesnih odbora 7. Dakle, tu je normalno uz naš centar Bakar, koji je naše sjedište. Tu su Škrljevo, Kukuljanovo, Krasica, Praputnja, Kreljin, Mirnice, Plase, Zlobin, Zlobinsko brdo, Plosno, Plosna i Ponikve. A mjesni odbori su nam, dakle, ovim većim središtima njih 7. Tu je i 12 crkava, 7 domova kulture, 7 groblji, 108 km nerazvrstanih cesta. I jedna specifičnost o kojoj malo ljudi zna, da je recimo vrh Risnjaka i planinarski dom na Risnjaku spada pod Bakar. Tu je i naselje Lepenica još, koji nije u ovih 12 nabrojano, već je to praktički i 13. naselje koje pomalo stasa gore prema Mrzlim Vodicama. Dakle, graničimo sa Čabrom, Lokvama, Fužinama i općinom Vinodolskom. Da, zanimljivo. Gradonačelniče, gdje se to sad nalazimo? Industrijska zona grada Bakra na Kukuljanovu, na gradilištima Orada Trejda, Adria Čelika, na gradilištu izgradnje novih 9 radnih platoa, infrastrukture, kružnog toka, vodovoda, kanalizacije, plina, ovdje u našoj industrijskoj zoni, motoru razvoja našeg kraja. Grada, da. Ono što ste mi rekli malo prije, ovo je najveće gradilište, kako ste mi rekli? Pa trenutno u Primorsko-goranskoj županiji nema većeg gradilišta od ovog. Ovdje je preko 700 miliona kuna trenutno investicija. 11 novih proizvodnih tvrtki koje se grade. Redom kad bih počeo nabrajati, onda ima podosta velik popis pivovara Kaltenberg, Euromodul, Orada Trej, Adria Čelik, Mont Commerz, lučka skladišta, distributivni centri, tako da je definitivno sad započelo ono što smo najavljivali čitav niz godina, ogroman investicijski ciklus na našem području i konačni cilj nam je 1000 novih radnih mjesta za građane i grada Bakra i šireg područja županije. Ovdje nekad davno, a sad vidim ponovo, se uzgaja loza bakarske vodice. Tako je,
mnogi ljudi danas, u biti svi znaju za Bakarsku vodicu, međutim ne znaju gdje se proizvodila i u biti Bakarska vodica koju pod tim nazivom proizvodilo Istra vino koje je još uvijek na tržištu, nije Bakarska vodica autohtona. I ovdje je grupica entuzijasta iz našeg naselja Prapunja koji su se tradicionalno bavili tim, pokrenuli jednu ideju, mi smo je oberučke prihvatili u gradu i krenulo se sa obnovom zaraslih prezida. Našla se i autohtona sorta Belina od koje se nekad proizvodila Bakarska vodica. Ovdje se uložilo i nešto novaca da bi ovo sve ovako izgledalo, kao što je izgledalo nekad. Tako je, negdje oko 1.900.000 kuna ukupno je tijekom ovih 10-12 godina uloženo u ovaj prostor, ali tu svakako treba uzeti u obzir da je ovdje uložen ogroman trud i rad mještana upravo iz naselja Praputnjaka koji su se ujedinili i okupili oko poljoprivredne zadruge Dolčina. Grad Bakar je u tom dijelu svesredno podržava i imamo sklopljen ugovor sa Palomirom u Novom Vinodolskom gdje se proizvodi od ove ubrane količine grožđa s ovog prostora, baš autohtona sorta Bakarske vodice. I interesantan je podatak da nismo mogli to naš šampanjac nazvati Bakarska vodica jer je brend zaštićen od strane Istra vina, ali smo je nazvali sa novom etiketom Stara Bakarska vodica i ona je ujedno jedan podsjetnik na našu povijest. I mi imamo u planu na ovom prostoru urediti jednu manju kućicu kamenu sa rezervarom za navodnjavanje trseva i vidikovcem jer je odavde puca predivan pogled na Bakarski zaljev i upravo u njegov ulaz. Sada vam završava drugi mandat. Treći. Treći mandat, već kako je vrijeme leti. Znači treći mandat vam završava. Kako je onda ovo izgledalo na početku prvog mandata? Pa na početku prvog mandata mi smo ovdje zatekli čitav niz sudskih sporova, neriješeno imovinsko-pravnih odnosa, svega nekoliko tvrtki, to su uglavnom ovi plavi krovovi koje se ovdje nalaze. Zatekli smo čitav niz problema koje smo morali u hodu rješavati, ali imali smo viziju, znali smo što želimo. Prvi je krenuo normalno te 2005. i 2006. godine trgovački centar Pevec, do njega benzinska pumpa, kasnije uz glavnu prometnicu čitav niz trgovačkih centara. Od onih sredstava koje smo dobili od njih krenuli smo otkupljivati zemljište, graditi infrastrukturu i sad dolazimo do svog konačnog cilja da je u izgradnji su proizvodni pogoni. S obzirom na ovu veliku količinu ovdje tih poslovnih prostora, firmi, koliko je nezaposlenost grada Bakra? Pa nezaposlenost grada Bakra prema statistici ide između 4 do maksimalno 6% i to tih 6% dolazimo u onim trenucima kad završava super, školska godina, fakulteti. Međutim, to nisu točni podaci jer imamo i dosta velik broj naših građana koji rade i plove na strancima, platformama van grada Bakra. Uglavnom radi se o 300-tinjak ljudi s područja grada Bakra. Ako uzmete u obzir da smo početkom, u prvom mandatu, prve 4 godine, na ovom prostoru otvorili 1500 radnih mjesta i da sad u industrijskoj zoni radi oko 4000 ljudi sa konačnim ciljem do 10000 ljudi, to je podatak koji govori dovoljno sam za sebe. Znači, vi kao saborski zastupnik, na koji način pomažete, recimo, gradu Bakru? Ajmo prvo tu. Pa sad ovdje ne govorimo konkretno o pomaganju gradu Bakru, nego pomaganju svim gradovima općima na području Primorsko-goranske županije. Čisto kroz utjecanja na, kod izrade zakonodavne zakonske regulative. Recimo, u prošlom sazivu sam inzistirao s amandmanima na donošenju zakona koji se odnosio na poduzetničku infrastrukturu. Dakle, ono što osjećam i što je kočnica našeg ubrzanog razvoja industrijske zone, ali što osjećaju svi drugi gradovi koji imaju te probleme. Pitanje rješavanja imovinsko-pravnih odnosa, pitanje brzine dobivanja potrebnih dozvola.
to je nešto što jednostavno si prisiljen sudjelovati u procesu donošenja takvih zakona. Jedan način prilikom izglasavanja ili prilikom sudjelovanja u vlasti možeš na neki način utjecati da se određena regulativa ugradi u zakon koji će onda olakšati gradovima i općinama njen razvoj. Recite mi, ima ljudi na području grada Bakra da vas kritiziraju? Ima. Da? Ima. Kako reagirate na to? Pa, na početku su me nekakve te kritike tamo prije 10 i više godina baš smetale kad su bile nepoštene u onom smislu da se praktički prozivalo za sva. Sad sam jednostavno vidio da nema smisla se uopće osvrtati na to. Kad si čovjek odredi cilj, tom cilju ideš i jednostavno svaka kritika koja nije dobronamjerna ju ignoriraš. Iako ja osobno volim kritiku, ali onu kritiku kad ti neko priđe i kaže znate, vidim to što radite, mislim da bi vam ovako bilo bolje. Ili ako vam treba pomoć stručna ili nešto, mi će vam takva kritika mi uvijek potreba. Kakav ste vi šef va gradu? Kako jeste? Jeste strog, se znate derat, znate popustiti, kad pogriješite znate reći pogriješio sam? Pa znam, da. U biti ja se nikad ni ne postavljam kao da sam neki šef. Uvijek nastojim biti partner sa svojim suradnicima, uvažavati njihova mišljenja, zezat se, zafrkavat, kroz šalu i kroz zafrkanciju je puno lakše doći do nekakvih i prijateljski odnos. U biti, primijetio sam da točno znaju kad sam, kakve volje, ako vide da sam ljut i ozbiljan, već su i oni u tom dijelu malo drugačiji. U svakom slučaju, sve ovo što mi radimo na području grada Bakra, najmanje je moja zasluga. Činjenica je da ja u tom dijelu sam samo jedan među jednakima i da sve vizije i ideje koje i ja imam i moji prijatelji i suradnici u biti ostvaruju stručne službe, djelatnici grada Bakra, djelatnici naše industrijske zone, komunalno društva Dobra koje smo osnovali, turističke zajednice, gradske knjižnice, dječjih vrtića. To je jedan proces i ogroman broj ljudi koji tu sudjeluju, a sliku pravoga grada čine svi naši sugrađani i velikim dijelom i udruge, volonteri koji zaista sa srcem se posvećuju svemu onom što se radi na našem gradu. Šta bi vi ovako rekli, po čemu je Bakar najpoznatiji u Hrvatskoj, u svijetu? Pa Bakar bi trebao biti puno poznatiji u Hrvatskoj i svijetu, ali definitivno je poznat po ovoj našoj predivnoj vali. To je jedan biser grad, ako ga pogledate s bilo koje uzvisine iznad grada, on je i ovako predivan i mislim da mu predstoji samo dobra i lijepa budućnost. S tog našeg bisera treba samo očistiti prašinu koja se nagomilala tijekom godina devastacije za vrijeme socijalističke vladavine, izgradnjom koksare, čađare, betonare, luke za rasute terete. To su ožiljci koji su ostavili dubok trag. I ne toliko na samoj prirodi koliko u ljudima, jer velik broj domicilnog stanovništva je iselio iz Bakra. Ono na čemu mi radimo je vratiti Bakru taj njegov stari sjaj i kad to radimo sa srcem, vjerujem da ćemo u tome i uspjeti. Gdje se sad nalazimo? Sad smo na Hreljinu kod dječjeg vrtića. Tu je ono, dobro istaknuti da svaki mandat izaberemo jedan kapitalni projekt u svakom našem naselju za odraditi. Prvi i jedan od najvažnijih, meni najdražih projekata koji smo radili je bio dječji vrtić za 100 djece ovdje u Hreljinu. Nakon toga došao je vodovod Melnice koji su obećavali desetljećima. I sad konačno, završno, potpisan ugovor za izgradnju sportske dvorane tu u Hreljinu. Hreljina je jedno od naših najvećih naselja, ono raste iz godine u godinu i definitivno je potreba
za proširenjem škole se ukazala, mi smo se odlučili to odraditi. Iako je u ingerenciji županije, županija je osnivač, županija sve ove godine nije pokazivala želju da ulaže ovdje na našem području, tako da smo jednostavno presekli, odlučili se, idemo sam. Graditi sami. Upravo smo sad u procesu ostvarenja tog našeg cilja. Super. Evo, ovako nešto je napravljeno, odnosno imate u planu još raditi. Znači, vježbanje na otvorenom, igrališta za djecu. Da, malo prije smo bili u industrijskoj zoni. Kad mi govore zašto toliko pričamo o industrijskoj zoni, zašto toliko ulažemo u industrijskoj zoni, svi ti kritičari izgleda ili nisu svjesni ili namjerno to rade, ali preduvjet razvoja svih ovih naših 12 naselja i sve ono što ulažemo u njih je ta naša industrijska zona. Mi smo u nju uložili, činjenica, preko 130 milijuna kuna da bi uspjeli realizirati sve ono što smo danas vidjeli. Ali evo, već danas smo potpisivali ugovor za izgradnju nove športske dvorane i proširenje osnovne škole na Hreljinu, investicija preko 18 milijuna kuna. Tu su i vodovodi, tu je i besplatan prijevoz za sve naše građane između svih tih naših 12 naselja, pa imamo jednu liniju čak i do centra Fužina. To mi recite malo, znači postoji jedna autobusna linija koja vozi kružno. Tako je, kako područje grada Bakra ima tih naših 12 naselja i 126 km kvadratnih, praktički od 0 metara nadmorske visine, a najviše naselje nam je na 920 metara visine. Odlučili smo se i kupili smo 4 autobusa, zaposlili 5 šofera i svi naši građani, gosti i posjetioci grada Bakra mogu se čitavim područjem grada Bakra u tim našim autobusima voziti besplatno. Koliko stanovnika ima sve skupa? Grad Bakar ima sad trenutno 8256 stanovnika, ta brojka varira iz dana u dan, to je ono popis 2011. Međutim, evo primjerice, u našem naselju Krasica je trenutno izgradnji naselje od 26 obiteljskih kuća. Čitavo vrijeme i svake godine grade se nove kuće, dolaze novi stanovnici na naše područje. Tako da sa svim ovim što trenutno radimo i pripremamo će taj broj i dalje rast. Jedini problem nam je u naselju Bakar u našem centru, ali mislim da će se sa rješavanjem problema luke za rasute terete, stavljanjem u funkciju platoa Koksare, budućom marinom i u Bakru stanje promijeniti, tako da će Bakar definitivno postati ono što čitavo vrijeme ja govorim i uporno tvrdim, da će Bakar, odnosno čitavo područje grada Bakra, postati gospodarsko središte Primorsko-goranske županije. Ono što moramo spomenuti, to je da grad sufinancira vrtiće, udžbenike. Tako, evo, donijeli smo odluku, iduće školske godine svi učenici s područja grada Bakra dobit će besplatne udžbenike, sufinanciramo boravak djeci u dječjim vrtićima, ono što sam prije govorio i besplatan gradski prijevoz, imamo ogroman paket mjera za socijalno ugrožene obitelji iz našega područja, tako da u biti, kad sam postao gradonačelnik tamo od 2005. proračun grada Bakra je bilo 15 milijuna kuna. U ovom trenutku je 74 milijuna kuna, to je ogromna razlika, ali ta razlika se osjeti u realizaciji projekata. I definitivno opravdava to što smo sve ove godine ulagali u industrijsku zonu. Bakar je poznat i po pomorskoj školi, evo malo prije smo bili i na Vili Velebiti. Pomorska škola isto ide u dobrom smjeru. Tako je, pomorska škola ide u dobrom smjeru, programi su takvi da se omogućava širi spektar zanimanja. Jedan od prioriteta mojih kad sam došao na poziciju gradonačelnika bio izgradnja isto športske dvorane pomorske škole ovdje u Bakru. Taj projekt smo izrealizirali, obnovljene su i učionice, kabineti, uređena je praktički okoliš škole. Ravnatelj škole, gospodin Papeš, i ja izvrsno surađujemo, tako da u svakom slučaju pomorska škola u Bakru je nešto što simbolizira i sam Bakar, jer je Bakar usko povezan sa pomorskom tradicijom i bez pomorske škole ne bi bio to što je. Znači, obnovili ste svih 12 crkava. Vrtiće isto tako obnavljate stalno? Ne, mi izgradili smo dva nova vrtića, obnovili jedan stari uz dva privatna vrtića. Zadovoljili smo sve potrebe
za smještaj djece u dječjim vrtićima i imamo čak jedan projekt i građevinsku dozvolu za proširenje dječjeg vrtića na Školjevu i Kukuljanu, ukoliko se ukaže potreba za smještaj većeg broja djece. Djeca su nam prioritet, zato zaista veliku pažnju polažemo uvjetima i u školama koje nismo osnivači, ali radimo i obnavljamo i škole. A crkve su naša povijest. Dakle, ovdje u Praputnjaku smo obnovili i fasadu, krovište, okoliš crkve, stepenište, popločili kamenom. Tu smo, evo, nedavno zatvorili voćalište, novi krov, izgradili kamin, postavili sprave za djecu. Dakle, želimo svako mjesto omogućiti našim građanima jedan kvalitetan društveni život. Kako sam ja išao ovdje u srednju školu, u pomorsku školu Bakar, mi smo ovo zvali jaz, ali ovo se zapravo zove Perilo. Da, jaz je jezero, a Perilo je ovaj dio tu kojeg smo rekonstruirali prema povijesnim izvorima, gdje su žene nekad prale robu. Koliko vi znate o povijesti Bakra? Pa, jako puno i čitam stalno. I ono što je fascinantno, da praktički je povijest Bakra po meni jedna priča koja nikad do kraja neće biti ispričana. Što god radimo i gdje god zakopamo, stalno pronalazimo nešto novo. Evo i sam primjer, nedavno je uredništvo Bakarskog zbornika istražilo rad Matije Maržića, po kome smo nazvali i naš dom kulture koji smo nedavno otvorili, gdje smo samo iz tih njegovih zapisa doznali čitav niz novina iz bakarske povijesti. Da ne govorim da u Zagrebu po muzejima imamo praktički staklo iz Bakra, iz zimskih vremena. Ovdje kad smo išli obnavljati jaz i Perilo, tu smo pronašli tri tunela, našli smo temelje od rimske štavljonice kože. Tako da praktički povijest Bakra toliko seže do kamenog doba sa liburskim gradinama na uzvišenjima iznad Bakra, da teško da će ikad biti u cijelosti istražena i cijelosti napisana naša povijest. Evo, nalazimo se ovdje, sad smo na Hreljinu. Praputnjaku. Pardon, sad smo na Praputnjaku. Na Praputnjaku zatvorili ste boćalište, napravili ste isto tako za lovce njihove prostore, ovdje se može raditi roštilj. Sprave za igralište za djecu, proširili dom kulture, evo širimo i cestu. Nedavno smo obnovili prostor oko spomenika NOB-u, imamo plan obnovu čitavog spomenika, proširili moje ceste gdje god možemo, trenutno radimo projekt proširenja ceste ispred škole i radimo jedan zaista veliki kapitalni projekt za budućnost Praputnjaka i njegovo širenje. To je zaobilazna cesta prema urbanističkom planu koji će otvoriti nova građevinska područja i rasteretiti promet kroz samo naselje u starom dijelu. Recite mi, Tomislave, tu je bila bivša koksara, ovaj plato. Šta se ovdje namjerava napraviti, odnosno šta grad radi u budućnosti sa tim dijelom grada Bakra? Evo, to je priča naše hrvatske svakodnevnice. Dakle, koksara je relikt socijalističkih vremena, ona je ugašena, trenutno je u fazi likvidacije i u biti državna imovina. Da bi ubrzali sam taj proces, mi smo čak došli do toga da smo nedavno poslali pismo namjere gdje nudimo, dakle, koksari, odnosno državi, da ćemo otkupiti upravnu zgradu, prostor oko platoa koksare. Želimo taj prostor staviti u funkciju gospodarstva, ali prilagođenom gradu. Do samog platoa koksare prema prostornom planu ide marina za preko 300 vezova. Podmorski tunel, koji je jedan od atrakcija buduća našega grada, možete iskoristiti kao podmorska šetnica ispod mora s jedne na drugu stranu obale zaljeva, a već imamo pripremljene idejne projekte šetnice na moru iznad pomorskog tunela koji bi bili sidreni na pomorski tunel. Tako da taj dio, pa Frankopanski kaštel kojeg obnavljamo, crkva Svetog Andreja, treća po veličini u Hrvatskoj sa svojim katakombama, turska kuća, rimska kuća, pomorska škola ovdje u Bakru. Mislim da je to nešto što treba postati prepoznatljivo.
malo ljudi zna da ovdje u Bakru je mareograf koji mjeri oscilacije mora i koji jedini u ovom dijelu Europe nije nikad prestao sa radom, čak niti za vrijeme Drugog svjetskog rata, i njegove podatke koriste oceanografski instituti diljem svijeta. A znaš se Bakar zove Bakar? Bakar. Ima jedna priča podosta i dugačka. Dakle, Bakar je imao čitav niz naziva, od Velkir, što je u keltskom značilo kameni zaljev, pa na kraju Volčera, i da bi dobilo nekako, ajmo reći, latinizirani naziv od Bukari, što bi se stavio nekakav vrči, i onda je na kraju ispao Bakar. Ali ono što je interesantno i specifično samoga Bakra, da je Bakar prepun izvora pitke vode. Malo prije smo bili na Jabri u Perilu, imamo izvore iz Tenicu, imamo jedan izvor interesantnog imena, ali nećemo ga reći, da ne bi gledatelji protumačili da je nešto prosto. Ali eto, i rijeka i ova naša okolica dijelom pije vodu iz izvora iz Bakarskog zaljeva. Tako da, koliko god je bio Bakar i zagađen i devastiran, mislim da je to jedna od njegovih velikih prednosti, jer kompletna voda iz Bakarskog zaljeva morska se u tijeku od 70 do 85 sati promijeni. Toliko nove pitke vode slatke utječe u Bakarski zaljev da praktički sva voda izlazi van, i tako je da je i relativno čista. Evo, nalazimo se ispred Doma kulture Matija Mažić, ovo isto obnovljeno, je tako? Tako je, da. Evo, ove godine, baš za Dan grada, smo obnovili, završili obnovu kompletnog doma, sa dizalicom topline, klima uređajima, akustikom, kompletno novo, praktički je ostalo samo nešto vanjskih zidova, drugo je sve novo. Dobro, možete reći onda za sebe da ste ponosni šta se napravilo u ova tri mandata? Ma ne mogu reći da sam ponosan sam na sebe, nego sam ponosan na svoje suradnike, ali silno zahvalan svojim sugrađanima, jer ovo što sad gradimo, ono što sad naši građani vide, je u biti njihova zasluga, jer su nam dali toliku podršku na svim ovim izborima do sada. I sve što radimo, radimo toliko sa srcem, jer ovo je naš kraj, tu žive naša djeca, želimo da ostanu ovdje živjeti. I mislim da je toliko ogroman potencijal ovog našeg Hrvatskog primorja da jednostavno može biti pokretač razvoja ne samo ovog dijela Hrvatske, nego čitave Hrvatske. Tomislav, di vi vidite Bakar kroz 20-30 godina? Di vidim Bakar kroz 20-30 godina? Pa Bakar, moderan grad, dom zadovoljnih ljudi, sa razvijenim gospodarstvom, sa ovim uličicama kojima sada hodamo, punim turista koji će razgledati i diviti se onome što smo naslijedili iz svoje povijesti. Grad u kojem će ljudi moći bez razmišljanja školovati svoju djecu, sigurni da će ta njihova djeca ovdje naći i svoj posao i ostati ovdje na svojim vjekovnim ognjištima. Dragi moji, došli smo do samog kraja još jednog džira. Tomislave, hvala vam lijepa, bilo je jako lijepo, ugodno. Puno projekata, stvarno pohvalno, i što drugo nego, eto, u sljedećem mandatu napraviti još puno toga dobroga za grad Bakar. Tako, hvala i tebi, pozdrav svim gledateljima i poziv, dođite u Bakar tijekom ljetnih mjeseci, dođite u Bakar i tijekom zimskih mjeseci kad puše bura, Bakar je uvijek predivan i lijepo će vas primiti. Hvala lijepa. A mi se vidimo neki drugi put u nekom drugom džiru, do onda lijep pozdrav iz Bakra, eto, od mene i od ove prekrasne stare vile Velebite 2. Lijep pozdrav!